Pa mi u klubu Hrvatskih suverenista izražavamo najdublju sućut, najveću solidarnost, vjerujem kao i hrvatski narod, sa izraelskim narodom koji je pogođen jednim stravičnim, neciviliziranim, divljačko-agresivnim napadom skupine terorista i želimo im svim mogućim našim potencijalima, prije svega mentalnim, duhovnim, sve ostalo imaju, pomoći da se obrane od toga i da se u budućnosti stvore uvjeti za mirni život, kako u Izraelu, tako i svugdje u okolici. Ali ovo što smo vidjeli da se zgrada Ministarstva vanjskih poslova pretvara u, simbolično obilježava sa zastavom Izraela, nama je neprimjereno. To je znak jedne privatizacije Grlić Radmana i Plenkovića, to je nepotrebno. Izraelski narod zna da smo mi Hrvati uz njih u trenucima boli, jer su oni s nama bili u trenucima pada Vukovara i naših žrtava u Domovinskom ratu, ali sada pretjerivati na način da ćemo se svi mi istetovirati u izraelske zastave, to je nedostojno. To je najniži oblik jednog, sućut ima svoje granice, ovo prelazi razinu sućuti državne. Ja bih preporučio, zapravo ja i obvezujem kao saborski zastupnik i ministra Grlić Radmana i potpredsjednika vlade Božinovića i premijera Plenkovića da oni dadu djelatnu potporu Izraelu na način da zaštite hrvatske građane ili sve one koji dolaze, a židovskog su podrijetla, da ih nitko na hrvatskom tlu ne omalovažava, da im ne prijeti, da im živote ne ugrožava ovi iz arapskog kruga koji se solidariziraju sa Hamasom. To je njihova zadaća državna. Tu je djelatna solidarnost na djelu i još bih preporučio gospodinu Plenkoviću, gospodinu Grlić Radmanu da napiše pisma francuskom premijeru, danskom, švedskom, njemačkom, svim ostalima u Europi koji dozvoljavaju da se građani njihovom teritoriju solidariziraju sa Hamasovcima, sa teroristima, da im kaže nemojte to kolege raditi, ne možete teroristama opravdavati. Evo, to je moj stav i naš stav.